Srpski narod je gradeći crkve i manastire osvećivao svoju zemlju i otadžbinu i tu tradiciju treba da nastavimo. Ovo je poručio mitropolit Dobrobosanski Hrizostom, koji je danas osveštavao novoizgrađeni hram u kompleksu Istočnik u Istočnoj Iliđi. Svaki hram je svetinja za cijelu okolinu, a svako osvećenje crkve je veliki neponovljiv istorijski događaj, poručio je mitropolit Hrizostom i pozvao na nastavak tradicije gradnje hramova. Mnogi nam prigovaraju, oni koji ne znaju šta je svetinja, kako gradite crkve, kao da ih je mnogo, a trebaju da znaju da smo tek na početku, da trebamo da gradimo crkava i crkava, da nadoknadimo ono što nismo decenijama gradili i radili, da nadoknadimo što su nam porušili, uništili, satrli i zatrli. Za nas znači mnogo, jedno prosvjećenje naroda, jedno okupljanje, da i ljudi koji su pogriješili, da se isprave, iziđu na pravi put, jer naš je Bog veliki. Nema riječ, crkvica je jedna od najljepših ovdje. Ovo je baš jedan neobičan stil i našli je samo da se treba moliti. Fantastično je nešto, znači prelijepa je. Prvo, crkva je prelijepa kao crkva, mjesto na kom je podignuta, fantastično. Hram nerukotvorenog obraza Hristovog biće još jedan temelj sabornosti srpskog naroda na ovim prostorima. Oko koje će se okupljati narod, to znači da evo ovdje posebno u Sarajevu to pokazuje odlučnost Srba da ostanu na ovim prostorima. Novoizgrađeni hram dio je kompleksa Istočnik na zemljištu kojim gazduje KPZ Kula, čiji je direktor Vukašin Crnjak danas odlikovan Zlatnim ordenom za izuzetan doprinos napretku Srpske pravoslavne crkve, posebno pri izgradnji novog hrama. Poseban njen značaj će svakako biti vezan upravo za ovaj kompleks, zato što će taj obredni karakter ovdje biti vrlo dominantan u stvaranju jedne nove hrišćanske zajednice, ali i tom sadržaju koji će svakako doprinositi mogućnošću da se ovdje ljudi vjenčaju i krste. Izgradnja hrama u kojem će se obavljati vjenčanja, krštenja, ali u kojem će utjehu i duhovni mir nalaziti i zaposleni i zatvorenici u Kuli, trajala je 2 godine.